Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U gradu Kafarnaumu Isus u subotu uđe u sinagogu i poče naučavati. Bijahu zaneseni njegovim naukom. Ta učio ih je kao one koji ima vlast, a ne kao pismoznanci. A u njihovoj se sinagogi upravo zatekao čovjek opsjednut nečistim duhom. On povika: "Što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš? Znam tko si, svetac Božji." Isus mu zapreti: "Umukni i iziđi iz njega." Na to nečisti duh potrese njime, pa povika iz svega glasa i iziđe iz njega. Svi se zaprepastiše, te se zapitkivahu: "Što li je ovo? Nova li i snažna nauka?" Pa i samim nečistim dusima zapovjeda i pokoravaju mu se. I pročulo se odmah o njemu posuda po svoj okolici Galilejskoj. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Po riječima svetoga evanđelja uništili se u nama naši grijesi. Evo, braću, najprije kratko iz evanđelja, pa ćemo se onda vratiti na prvo čitanje. Dakle, riječ je o Isusu koji je došao u Kafarnom, u sinagogu i propovjedao i naučavao. I ljudi su bili zapanjeni. Kaže da su bili zaneseni njegovim naukom. Zašto? Jer ih je učio na drugačiji način. Kao one koji ima vlast, a ne kao njihovi pismoznanci. Voli bi da razumijete tu stvar. Znači, imate dvije osobe, dvije različite osobe i mogu govoriti istu stvar. I dok jedna osoba govori, osjeti se snaga u tom govoru. Osjeti se autoritet. Ljudi budu dotaknuti, ljudi se obraćaju. I događaju se čudesa, Božja djela. Druga osoba istu stvar govori i nema snage, nitko nije dotaknut i nitko se ne obraća. Kako je to moguće? Zašto je tome tako? Vidite, očito da postoji snaga s kojom čovjek nešto govori ili nešto svjedoči. Očito da kod nekih ljudi je autentično ili vjerodostojno, kod nekih ljudi nije autentično i nije vjerodostojno. I zato nema snage. Isus je rekao za farizeje i pismoznance: govore, a ne čine. I zato nema snage. Govore, a ne čine. Znači, ne žive ono što govore. Ne žive ono što propovijedaju. Ako mi želimo da ta riječ bude silna, jaka, pomazana, da mi budemo suradnici, dakle, Božji u spušavanju drugih, da nas Bog upotrijebi, no onda je jako važno da ta riječ koju mi govorimo, najprije da ta riječ u nama zaživi, da ta riječ nas promijeni, da ta riječ nas zapali, očisti, ozdravi. A onda kada kroz tu riječ Bog nas zahvati i nas promijeni, onda kad budemo govorili tu riječ, ta riječ imati snagu jer Duh Sveti dolazi i onda surađuje s tom riječu i dotiče druga srca, druge ljude koji budu kroz tu riječ pogođeni, dotaknuti, otkupljeni, obraćeni. Ako ta riječ nije nas promijenila, obnovila, kako mi mislimo da će druge? Isto tako kada svjedočimo. Znači, možemo svjedočiti samo ako smo mi promijenjeni Božjom milošću. Onda ta riječ svjedočanstva ima snagu kada svjedočimo. Onda će ljudi slušati kad vidimo što je Bog, kad vide što je Bog učinio za nas. Dakle, radi se o vjerodostojnom ili autentičnom svjedočenju ili govorenju ili propovijedanju. To je riječ koja ima snagu. Ako nismo vjerodostojni svjedoci, ako govorimo o kršćanstvu i solimo pamet drugima što bi trebalo u vjeri, a same ne živimo, to nema snage. Jedino kada mi budemo otvoreni da Bog, Božja milost nas promijeni, onda mi postajemo oruđe u rukama Božjim.
I onda, znači, ta riječ koja ima snagu, govori o čovjeku koji je bio opsjednut nečistim duhom, kaže i on povika, što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine, došao si da nas uništiš, znam tko si, svetac Božji. Pitam vas, znači, pitanje ovdje, a koga je to Isus došao uništiti? Koga? Ne čovjeka, je li tako? Nego nečiste duhove. Znači, čovjek i taj duh povika iz tog čovjeka, znači, došao si da nas uništiš. Dakle, Isus je došao uništiti đavla. Isus nije došao uništiti čovjeka. Isus nije došao uništiti grešnika. On je došao spasiti grešnike i razoriti djela đavolska. Jer vidite, je li vam jasno zašto mi danas toliko trebamo Isusa? Je li vam jasno zašto nam je Isus toliko važan? Ne postoji druga šansa da budemo pobjednici nad Satanom. Nijedan čovjek u svojoj sposobnosti, niti u ljudskoj snazi, ne može biti pobjednik nad đavlom, nad svim njegovim napadima i zamkama. Samo Isus to može. Isus ga je pobjedio. On ga je pobjedio za nas. I kada dođemo Isusu i kada mu se predamo, da budemo na Isusovoj strani, kad smo s Isusom na Isusovoj strani, mi smo na pobjedničkoj strani. Tada je Isusova pobjeda naša pobjeda. Onda se više ne moramo bojati. Ona nam da Isus i autoritet. Isus je pobjedio i zgazio Satanu. I kada smo s Isusom, mi smo više nego pobjednici. Više nego pobjednici, jer Isus koji je u nama, a mi njemu predani, je jači od đavla koji je u svijetu. Dakle, samo s Isusom možeš biti pobjednik u toj duhovnoj borbi. Kad ljudi pokušavaju sami u ljudskoj snazi, samo dožive razočaranje i poraz. Zato nam je toliko važno da se vratimo Isusu, jer nema šanse da možemo biti pobjednici u svome životu, u životnim okolnostima i kušnjama života kojima smo izloženi, osim s Isusom. Samo s Isusom možemo pobjediti. Tako da je jako važno da mu se vratimo i da ga tražimo i da mu se predamo. I dolazimo onda do prvog čitanja i opet je riječ o prorocima i o proroku. Već zadnje, dakle, tri nedelje se govori o prorocima. Prije dvije nedelje, prije dva tjedna smo govorili o proroku Samuelu, kako ga je Bog pozvao i kako mu je govorio. Onda smo razmišljali, govorili o tome kako Bog i danas želi govoriti svojoj djeci. To je radosna vijest da nam Bog i danas želi govoriti. Zašto nam Bog želi govoriti? Pa da nam da pravi savjet. Da nam pokaže prave puteve. Da nas može voditi u svoju savršenu volju. Onda ćemo postići puninu života. Ja, ali ako ne čujemo Božji glas i ako se ne damo voditi, nego tvrdoglavo po svome, samo srljamo u ropstvo, u propast i pitanje je koliko zla će se nakupiti i dogoditi u našim životima. Jer ne možemo srljati, dakle, krivim putem i živjeti putem grijeha i očekivati blagoslov, sreću, napredak i uspjeh. Možeš očekivati propast kad kroz grijeh đavo dolazi i ima vlast nad tvojim životom. Nema ni jednog, ljudi, zapamtite, nema ni jednog grijeha zabadava. Sve se plaća i sve se vraća. Svaki grijeh koji si učinio, sve se plaća. Đavo dolazi po svoj danak. Opasno je i strašno pogibeno živjeti u vlasti grijeha. I zato nas Gospodin zove na obraćenje. Želi nam govoriti da nas poštedi toga, tih mnogih nevolja i promašaja u životu, nego da budemo na Božjem putu milosti. Samo tako možemo biti sretni. I onda vidimo u sklopu toga proroka Jonu od prošle puta, od nedelje, kako ga Bog šalje u Ninivu, da bi pozvao jedan narod na obraćenje. Imao je zadatak govoriti još 40 dana i Niniva će biti razorena. I narod se obrati i Bog spašava. I ne smo vidjeli i razmišljali o tome kako Bog ne želi smrti grešnika, nego da se obrati i da živi. Bog ne želi da itko od nas propadne. Previše nas voli. On želi da se mi obratimo od svoga zla i grijeha i da budemo spašeni, da živimo. Ne u vlasti grijeha, jer to je propast, nego da živimo u Božjoj milosti. Kome se predamo, taj će vladati našim životom. Ako grijeh, onda grijeh i đavo kroz grijeh. Ako Bogu, onda Bog po svojoj milosti.
Mi smo za volanom. No, i vidjeli smo da Bog treba čovjeka koji će prenijeti Božju poruku ljudima kako bi ih pozvao na obraćenje. Bog treba čovjeka da ih pozove na obraćenje i na pokajanje, jer smo rekli kajanje je jedan od glavnih uvjeta da nam Bog može priskočiti, doći u pomoć, da nas može spasiti. Jer ako nema pokajanja, nego mi i dalje tvrdoglavo ustremo u svojim grijesima, pa ima da nas to razori i da propadnemo. To je kao da i dalje trčeš po minskom polju, a Bog kaže nemoj trčati jer ćete mine raznijeti. Znači, grijeh je puno gore nego minsko polje. I naravno, ako čovjek tvrdoglavo i neposlušno i dalje trči po minskom polju, samo je pitanje vremena kada će te neka mina razjeti i uništiti. I onda kada se dogodi zlo, onda, a gdje je Bog, a zašto je to Bog dozvolio? Ma Bog ti je rekao, čovječe, nemoj. Nemoj živjeti u grijehu. Vrati se raskajna srca, ja ću te osloboditi lanaca grijeha, jer kroz grijeh dolazi propast. Kako da nas Bog spasi i pomogne ako čovjek ne želi poslušati? Neposlušnost, dakle, nas vodi u propast. Zato Bog ne želi smrti grešnika, nego da se obrati živi, zove nas na obraćenje, na pokajanje, kako bi nam mogao pomoći i spasiti. I evo, danas Gospodin nas poziva, znači rekli smo da na svoju djecu poziva da bi mi bili njegovi posrednici, oruđe u njegovim rukama, proroci u ovom vremenu za ovaj izgubljeni i posrnuli svijet. Toliko ljudi koji su na krivom putu, toliko ljudi koji su izgubljeni, toliko je ljudi kojima se život raspada i Bog vas želi upotrijebiti da bi došao do tih ljudi, da ih pozove na pokajanje, na obraćenje, da mu se vrate, da se vrate Bogu, jer samo i Bog može spasiti. Samo s Isusom možemo biti pobjednici nad Sotonom. A đavo želi razoriti tvoj život, đavo želi uništiti i razoriti tvoj brak, tvoju obitelj i sve ono što nam je vrijedno i dragocjeno. S Isusom samo možemo mi biti pobjednici i sačuvati te najveće vrijednosti koje nam je Bog dao, da nam đavo ne ukrade. I dolazimo do današnjeg čitanja prvog, znači u današnjem čitanju vidimo nešto čudno i neobično. Čudno i neobično. E, sad ja vas pitam, šta ste vidjeli danas u prvom čitanju? U prvom čitanju koje smo čitali, dakle, iz knjige Ponovljenog zakona, 18. poglavlje, što ste vidjeli čudno i neobično? Šta vam je bilo neobično u prvom čitanju? E, sad se treba sjetiti šta je bilo u prvom čitanju. Sad pitanje, da se mi uopće sjećamo šta je bilo u prvom čitanju, a pogotovo da nam je šta bilo neobično. Nama ništa nije bilo neobično, jel tako? Šta vam je bilo, nešto je neobično u prvom čitanju? U sklopu svega ovoga što sada govorim. Nešto jako neobično. Šta je to neobično? Neobično i čudno je to, ako ste pažljivo slušali prvo čitanje, da narod neće da im Bog govori. Jeste to zamijetili? Da narod neće. Bog nam želi govoriti danas, pa to je najbolje da imamo Boga za savjetnika, da nam da korisne savjete, upute, da nas zalutamo i da ne promašimo u važnim odlukama života, nego da budemo na Božjem putu. I ovdje slušamo, i to je nevjerojatno, neobično je, čudno, da narod ne želi da im Bog govori, nego radije žele posrednika. Nevjerojatno. Prošli puta smo vidjeli i slušali o Joni, kako je čuo Božji glas, dobio zadatak i kako Jona bježi od Boga, kako bježi od svoje zadaće. Nevjerojatno, onda Bog mora se poslužiti nadnaravnom intervencijom da ga vrati, da ispuni. I ovdje je nevjerojatno da narod neće da mu Bog govori. Narod jednostavno kaže, ne želimo više slušati glas Gospodina Boga svoga, niti gledati taj silan oganj. Kaže, ne želimo više slušati glas Gospodina Boga svoga. Ne želimo više gledati taj silan oganj. Nevjerojatno, jel tako? Nevjerojatno. Zašto oni to ne žele? Zašto ne žele? Pa zato jer se boje da ne poginu. Dakle, imali su strah zbog toga. Bojali su se za vlastiti život. Pa zašto bi se bojali? Zašto bi se bojali doći u slavu Božje prisutnosti? Pa malo dijete kad se ozjedi, kada padne, raskrvari, šta dijete malo radi? Pa trči mami u zagrljaj da se isplaće, da ga mama zagrli, da primi ljubav, da onda to opere ranu, da povije tu ranu. I dijete je sigurno. Šta bi mi trebali raditi
ovoga kada budemo ozlijeđeni, kada budemo povrijeđeni. Pa mi bi trebali trčati u zagrljaj svome Bogu. On je naš tata nebeski. Ne da se bojimo, ne da bježimo od njega kao što Jona bježi od Boga ili ti ljudi koji ne žele, ne da bježimo od Boga, nego da bježimo k Bogu u njegov zagrljaj, da nas on otkupi, da nas oslobodi, da nas liječi. Zašto ti ljudi bježe? Zašto se one boje? Zašto umjesto da trče k Bogu, oni trče od Boga? Da vas pitam, kad je Adam i Eva, kad su Adam i Eva trčali od Boga, kad su se od Boga skrivali? Dok je sve bilo u redu, onda su trčali Bogu, imali divno zajedništvo s Bogom, je li tako? A kad su trčali od Boga i kad su se počeli bojati i kad su se počeli skrivati, onda kada su u srcu imali neoprošteni grijeh i nisu ga htjeli priznati. I taj grijeh čini da se čovjek pred Bogom počinje skrivati. Grijeh koji je u tvojoj duši neoprošten. Umjesto da dođeš k Isusu, da on uništi taj grijeh i silu grijeha, pa da budeš slobodan u milosti, ako ne priznaš svoj grijeh i ako ne budeš raskajan, nego taj grijeh živi, a on je gori od bolesti raka u tvome tijelu, onda grijeh čini da se čovjek počinje skrivati od Boga i da počne bježati. Grijeh to čini. I to je bila njihova situacija. Oni su znali zašto su se bojali Boga. Pa ko Adam i Eva, znali su da u svome srcu nisu ispravni pred Bogom. A u isto vrijeme nisu bili dovoljno spremni, nisu željeli prekinuti sa grijesima, nisu se željeli promijeniti, nisu se željeli obratiti. Pustili su da taj grijeh živi u njima. I da bi ih Bog spasio, da ne bi došlo uništenje, Bog mora uskratiti i povući svoju nadnaravnu silu, očitovanje svoje slave i svoju nadnaravnu pomoć. Jer ako oni žive u grijehu, a prebivaju u Božjoj prisutnosti, a imaju neraskajano srce, ne kaju se, tada Bog ne može uništiti te grijehe jer poštuje čovjekovu odluku. Tako kad bi stajali u Božjoj očitovanoj slavi i nadnaravnoj sili, ne raskaje na srce o grijesima, to bi ih uništilo. Čovjek samo u raskajenosti srca može stajati. Znači, kada imamo raskajeno srce, ponizno srce, takvo srce Bog ne odbija i onda on pokazuje i očituje svoju slavu, silu i moć. A kada živimo u teškim grijesima, ne raskajena srca, ti grijesi bi nas uništili. Ne možemo uopće u takvom stanju grijeha i ne raskajenosti stajati u Božjoj blizini prisutnosti. Bog mora uskratiti, mora povući svoju silu jer bi bili uništeni. Kako da nas spase, a mi dalje tvrdoglavo želimo, dakle, u neposlušnosti i želimo ustrajati u svojim grijesima. No, razumijete koji je problem? Dakle, ljudi žele Boga i Božju pomoć. Ljudi trebaju Boga i Božju pomoć, trebaju, ali se ne žele obratiti. Ne žele se odreći svojih grijeha. Kako to onda može na dobro izaći? Kako da Bog spasi te ljude? Recite mi kako da ih spasi. Rekli smo, raskajeno srce, ponizno srce, takvo srce Bog ne odbija. Zato moramo doći, Bog nas poziva da mu dođemo raskajena srca. Tada dolazi Božja intervencija, razara lance grijeha i silu Satone koji kroz taj grijeh vladao nad našim životima i razarao nas i oslobađa i onda nam obnavlja život i vodi nas u puninu milosti. To je ono što je potrebno. No, baš si mislim koliko danas ima takvih ljudi koji traže Božju pomoć, koji žele, dakle, Božju intervenciju, ali se ne... Znači, mi ćemo i dalje, mi ćemo dalje trčati po minskom polju, a Bože, ti nas čuvaj i štiti. Pa, neće. Ne možeš tvrdoglavo ustrajati u grijehu, znači, činiti zlo, a Bog će te spašavati. Čovječ, obrati se, jer život kakvim život živiš nije u redu. Vrati se na Božje puteve. Živi po Božjim vrednotama i gradi svoj život na njegovim temeljima. No, i zato što ljudi se ne žele promijeniti, zato traže posrednike, nekoga tko će govoriti Bogu u njihovo ime. Zato traže posrednika. Zato ne žele slušati, ne mogu jer se boje, dakle ne žele više gledati Božju slavu jer se boje, a ne žele se promijeniti. I šta onda Bog učini? Bog koji nas ljubi,
ko vaše dijete koliko puta je zločesto, jel tako, i onda šta bi napravili sa tom djecom, a volite ih i toliko puta praštate i opet ih želite k sebi. Znači, Bog onda kaže u redu, podići ću vam posrednika namjesto Mojsija, dakle, i vidite, on ne odustaje ni tada od nas, nikada neće odustati, nikada nas neće ostaviti, previše nas ljubi, on i dalje ustrano i strpljivo kuca na vrata tvoga srca i zove te na obraćenje. Da mu dođeš, da te on otkupi do lanaca grijeha, da ne živiš više u vlasti grijeha kao rob, nego da živiš u njegovoj milosti kao dijete Božje, kao slobodan. No, zato je toliko važno. Taj najveći posjednik, znamo tko je najveći posjednik Novoga Saveza, tko? Isus Krist, Spasitelj, Sin Boži. Dakle, sam Sin Boži je došao, bilo je puno posjednika, proroka, svećenika i kraljeva, imamo svetaca, majka našega Spasitelja, majka Božja, ali najveći od svih je Isus Krist, posrednik Novog Saveza, on je došao da svoj život dade za nas. Prinio savršenu žrtvu koja nas je izmirila s Ocem, uništio silu i moć Satone, razorio djela đavolska, pobjedio i samo smrt, dao nam je Duha Svetoga da nas učini Božjom djecom. I što sad gospodin radi? Isus kaže, ne samo da ja stalno posredujem pred svojim Ocem za vas, ja vas, dakle, što Isus radi pred prijestoljem Oca Nebeskog? On nas vječno zagovara, zauzima se za nas, ali Bog sad ima jedan naum i plan s nama, dao nam je Duha Svetoga da mi budemo Božja kraljevska djeca i da mi, dakle, pred Bogom posredujemo za ovaj svijet. Kao što on posjeduje za nas, da mi posjedujemo. Sada vas pitam, jel imate možda na pameti neke ljude za koje bi vi trebali pred Bogom posjedovati? Jel imate neke ljude koji su jako zafitiljili i jako se izgubili, otišli i žive na krivi način, predali se grijehu i prokletstvu i đavolu i rastaće živote? Jel imate na pameti neke ljude koji su izgubljeni i žive na pogrešan način, kojima stvarno treba obraćenje i Božji spas? Jel imate takvih ljudi? U obitelji, u široj obitelji, na radnom mjestu, koji su to ljudi koji su izgubljeni i na putu za propast. I gospodin kaže, mogu li te upotrijebiti? Možeš li ti biti posrednik za te ljude? Kao što je Isus za nas, koji posreduje, znači da moliš, a onda da budeš Božja produžena ruka, glas za Boga, da im govoriš o Bogu, da im doneseš Isusa, da ih potakneš na pokajanje i na obraćenje. Ako ti to ne učiniš, kako da Bog dođe i dopre do tih ljudi? Oni će biti upropašteni za čitavu vječnost. Koje ti to ljude danas Bog stavlja na srce da bi bio Boži posrednik? Koje te ljude želiš donijeti na ovaj oltar danas? Da bi Bog mogao zahvatiti njihov život i da ih spasi. Predajmo se gospodinu, jer te Bog želi danas upotrijebiti. No i dolazimo do psalma, samo kratko, i kaže u psalmu koji smo čitali, psalm 95, kaže, ako danas glas mu poslušate, glas Božji, ako poslušate, što kaže dalje? Ne budite srca tvrda. Hoćemo još jedan put zajedno reći. Ako danas glas gospodnji poslušate, ne budite srca tvrda. Ako danas glas mu čujete, ne budite srca tvrda. Najprije problem, znate koji je naš problem? Najprije mi niti ne čujemo njegov glas, jel tako? Niti tražimo Božji savjet. Ako slučajno tražimo i čujemo, ako čujemo, najprije, kažem, ne raspoznajemo Božji glas. Ali ako slučajno čujemo, a to nam nije po volji i nije u skladu sa našim željama i planovima, onda i prečujemo, dakle, i ne poslušamo, nego napravimo tvrdoglavu po svome. I naravno da to ne može izići. Onda bude i vredi ona rečenica, budi moja volja, a ne tvoja. Mi najprije ili ne čujemo ili ne poslušamo. Ako poslušate Božji glas, to je za tvoje dobro. Poštedit ćete mnogih nevolja. Ako ne poslušaš, upropastit ćeš se. Bog samo daje najbolje savjete svojoj djeci. Ne budi srca tvrda ako čuješ. Tvrdo srce, zatvoreno, buntovno, koje ne želi slušati. I onda ode po svome i bude velika ruševina od toga života. I Bog ni tada ne odustaje od nas i tada nas želi izbaviti. Ali puno je bolje da čujemo, tražimo savjet, Božje vodstvo i da poslušamo. No, da poslušamo. No, kako mi možemo čuti njegov glas? Moramo vježbati. Moramo vježbati, trenirati da bi mogli
naučiti slušati Božji glas. Kako malo dijete? Malo dijete može prepoznati glas svoje mame. Među stotinu glasova, pa zato što ima tako duboko zajedništvo sa svojom mamom, što se toliko često, dakle, druži, što tako puno vremena provodi sa svojom mamom. Zato to dijete je naviklo na majčin glas, među stotinu različitih glasova dijete će prepoznati glas svoje mame. Ako vi želite čuti Božji glas, onda moramo puno više vremena provoditi u zajedništvu sa svojim Bogom. Premalo vremena provodimo. Moramo pojačati to vrijeme da imamo, poboljšamo svoj odnos s Bogom živim, poboljšamo svoje zajedništvo s Bogom. Tada ćemo moći početi slušati, naviknut ćemo se i prepoznati glas svoga spasitelja i svoga Oca Nebeskog. I druga stvar, moramo da bi čuli i naučili slušati Božji glas, dakle, moramo paziti čime se punimo. To govorimo zadnje dvije nedjelje. Jer ako se punimo stvarima i sadržajima ovoga svijeta i duhom ovoga svijeta, to te samo isprazni. Nema šanse tada da ćeš moći čuti Božji glas. Gledamo sapunice, gledamo ove stvari, gledamo one filmove, gledamo ove negativne vijesti i samo se punimo sadržajima ovoga svijeta. Pa kako ćeš ti čuti Božji glas? Ti ćeš čuti glas ovoga svijeta. Nema šanse da čuješ Božji glas. Hoćeš li čuti Božji glas koji te vodi u život, koji ti daje mudre savjete da bi bio pobjednik nad Satonom, nad nevoljama života? Hoćeš li čuti Božje vodstvo primiti? I onda se smiri u tišini, dođi Bogu, provedi vrijeme s Bogom da se tvoj duh, tvoja duša, tvoja psiha smiri i počni čitati Božju riječ. Puni se sadržajima Božje riječi, Božjim sadržajima, ne sadržajima previše ovoga svijeta, Božjim sadržajima, Božjom riječju. I kad počneš čitati Božju riječ i razmišljati nad Božjom riječju, dakle, to su Božje riječi, Božje misli, tada će ti kroz tu riječ polako Bog početi progovarati. Kažu mnogi da je Božja riječ najbolji priručnik dobrog odgoja, dobrog ponašanja i primanja Božjega mentaliteta. Najbolji priručnik. Da vas pitam, koliko vi čitate onda Božju riječ dnevno? Za svako Božje dijete pretpostavlja se da će čitati Božju riječ, jer kad čitamo Božju riječ, onda nam Bog govori. Koliko čitate Božju riječ dnevno? Više od 15 minuta. Djeco, vi čitate svoju Bibliju, je li tako? Ili ako još vam je teško da s tatom i mamom, čitajte, razgovarajte o Isusu, jer to skreće naše misli na našeg stvoritelja i spasitelja. To nam otvara, dakle, duh za nebesku perspektivu. Otvara nas za mudrost. A mi ne čitamo. Kako ćemo čuti Božju riječ, primiti Božje vodstvo? Ma naravno da ćemo zalutati i da će nas đavo prevariti. Reci svome susjedu, neka ne prođe ni jedan dan, a da nisi barem 5 minuta čitao Božju riječ. Možeš susjedu slobodno reći, neka ne prođe ni jedan dan, a da nisi barem 5 minuta. Premda to jedna, 5 minuta to ti je ko jedna žlica juhe. Treba ti barem 10 minuta, barem dvije žlice. Znači, kako da možemo primiti Božji glas, da možemo primiti Božju riječ, da nam Bog može govoriti. Thomas Jefferson, nekadašnji američki predsjednik, je rekao, ljudi, čitajte Bibliju, jer će Biblija učiniti od vas bolje očeve, bolje majke, bolju djecu, bolje ljude, bolje građane naše domovine. Čitajte Božju riječ. Evo, da zaključim, ako danas glas Gospodnji poslušate, ne budite srca tvrda. Čitajmo Božju riječ da nam Bog može govoriti. On će nam dati dobre savjete. On će nas voditi pravim putem, a onda nas želi upotrijebiti. Da ne budemo kao ovi ljudi koji su rekli, ne želimo više slušati Božji glas. E, ne želim. Ne želimo više gledati, dakle, taj strašan oganj. Ma želim slušati Božji glas. Želim doživjeti očitovanje Božje slave. Ako je nešto neispravno u mome srcu, želim doći Bogu raskajna srca. Da ja budem obnovljen, da Božje kraljevstvo dođe u moj život, a onda da me Bog upotrijebi i da budem njegov posrednik za druge ljude. Evo, neka nam to bude na poticaj. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru. Ja vas pitam, vi mi recite, odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh ne nadvlada? Odričete li se Sotone, začetnika i vođe grijeha? A vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje?
vjerujete li u Isusa Krista, sina njegova jedinoga, gospodina našega, koji je rođen od Marije djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi s desne ocu. Vjerujete li u Duha Svetoga, u Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Braćo, to je naša vjera, vjera crkve. Njome se dičimo, po toj vjeri se ispašavamo u Kristu Isusu, gospodinu našemu. Amen. Pomolimo se. Braćo, pomolimo se nebeskom Ocu koji nam je otkrio tajnu Božje ljubavi i dao mogućnost ulaska u kraljestvo sreće. Recimo zajedno, budi uz nas, gospodine. Budi uz nas, gospodine. Daj, gospodine, biskupima i svećenicima uvijek navještati ono što nam je Krist objavio za spasenje. Molimo te, budi uz nas, gospodine. Podiži nam uvijek u svakom vremenu i narodu ljude koji će nas vraćati krsnom savezu. Molimo te, budi uz nas, gospodine. Pokaži svoju moć i otjeraj zloga iz našeg života. Molimo te. Budi uz nas, gospodine. Daruj nam uzorne očeve i majke, djevice i judate, koji će svjedočiti vjernost tebi. Molimo te. Budi uz nas, gospodine. Čuvaj našu domovinu i daj da je svi volimo i u njoj mirno živimo. Molimo te. Budi uz nas, gospodine. Kratko u tišini donesimo Bogu svoje vlastite prošnje, potrebe i sve svoje nakane. Stanimo pred Božje lice ko malo dijete koje je ranjeno, povrijeđeno, koje se ozlijedilo i trči tati ili mami u zagrljaj, da primi taj zagrljaj ljubavi, da oni poviju njegove rane, da ga iscijele. Trčimo svome ocu sa svim svojim potrebama po snazi ove savršene Kristove žrtve. Vidjeli smo da je Isus došao da uništi sile tame, razori djela đavolska, a nas da spasi. I zato mu dođemo raskajna srca danas. Vidi koji su to grijesi koji su se nakupili u tvojoj duši, koji te razaraju, oslabljuju i daju da đavo ima vlast nad tvojim životom, a on ti krade blagoslov. Odreci se toga, pokaj se. Dođi Bogu raskajna srca, samo te On može osloboditi toga jarma. Dođimo k njemu raskajna srca i ne budemo kao ovi Židovi koji su rekli ne želim više slušati njegov glas. Ti reci, Bože, želim čuti tvoj glas, želim prebivati u tvojoj prisutnosti, želim doživjeti očitovanje tvoje sile i slave. I zato ti dolazim raskajna srca, mene promijeni i daj mi veću ljubav za tebe, da živim za tebe, za tvoje kraljestvo. Da bi ja bio oslobođen, promijenjen i ozdravljen. A da onda budem u tvojim rukama oruđe posrednik toga spasenja za druge ljude koje mi stavljaš na životni put. Evo, Bože, zahvati u naše živote, razori djela đavolska, obnovi naše živote, upotrijebi nas i molimo te da dođeš u ovu situaciju i u sve ove okolnosti koje se tiču i korone i potresa i svih drugih nevolja, da nam pomogneš i da nas zaštitiš po Kristu, gospodinu našem.